parlamentarnih izbora, je li vidi nekakva suradnja sa SDP-om? Pa do parlamentarnih izbora ima još 2 godine i mi smo, svi znate da smo mi relativno još svježa mlada stranka, ali sa većinom članstva koje ima dugogodišnje iskustvo. U ovom trenutku sve su opcije otvorene, svi razgovori su dobrodošli, ali ono na čemu mi insistiramo i na čemu mi zapravo što i želimo ostvariti je to da socijaldemokrati kao i ostatak oporbe shvati da nam je zapravo jedini cilj izvući što više ljudi na izbore, da bude što manje neodlučnih i uvjeriti ih da smo mi kao oporba puno bolja opcija od ove koruptivnog, od ove koruptivne vlade, odnosno koruptivnog HDZ-a. Jeste li se možda zatvorili vrata toj koaliciji centra i ljevice s obzirom na sve što ste govorili o SDP-u? Da citiram Grbina od subote, ne mogu točno... Što se tiče koalicije sa... Što se tiče Peđe Grbina, ako se bude ušlo u ikakvu koaliciju, neće se pitati njega, jer mi imamo središnji odbor u socijaldemokratima i sve odluke će se donositi na našem središnjem odboru. Mislite da nisu zatvorena vrata? Sve opcije su otvorene, vidjet ćemo razgovori, još nisu ni počeli, tek trebaju početi, vidjet ćemo u kojem smjeru će se ići. Ali definitivno se ne bude pitalo Peđu Grbina, nego našeg središnjeg odbora stranke. Hoće se joj pitati, obzirom da je na drugoj strani. A hoćete li čekati da se SDP javi vama ili ćete ipak razmisliti o tome da vi pristupite njih? To ću ja ostaviti našem rukovodstvu stranke da o tome odluči, da se od mi o tome raspravimo na predsjedništvu stranke. Je li ovo pitanje oko ravnatelja vojne sigurnosno-obavještajne agencije preozbiljno da bi se ponovno svađali najvažniji ljudi države? Pa ja, mi savjet je i premijeru i Milanoviću da oni ostave svoja ega sa strane i da u interesu svih nas i svih građana Republike Hrvatske da sjednu za stol i da pokušaju naći nekakav dogovor koji će biti u interesu svih.